Pozdrav svim roditeljima. Danas ću vam kratko pokazati kako uključiti tablet računalo i provjeriti jesu li sve postavke podešene tako da ih učenici mogu koristiti. Ovo je naš tablet koji smo dostavili vašoj djeci, našim učenicima. Evo, na ovakav način se otvara pokrov. Sa donje strane ovdje ćete vidjeti jedan gumb na kojem ćete ga upaliti. Malo duže držite taj gumb dok se tablet ne upali. Evo, tablet se upalio, odnosno pali se. Možemo, da nam bude lakše, okrenuti ga ovako. Kada se tablet upali, u 2 navrata ćemo trebati upisati PIN. PIN je oba puta 4 nule. Znači, 1 put, 2 put, 3 put, 4 puta. Evo ga, i pritisnemo kvačicu. Tablet se pokreće, kao što vidite, i nakon što se sustav podigne, biti će potrebno još jednom upisati isti PIN. Do toga ćemo doći na način da prstom povučemo prema gore, vidite, ovako, i ponovno upišemo PIN 0, 0, 0, 0 i potvrdimo kvačicom. Sada je tablet upaljen i spreman za rad. Ono što vas molim je da provjerite jesu li sve aplikacije koje su nam potrebne za rad instalirane, a to ćete učiniti na sljedeći način. Na početnom ekranu opet ćete na praznom negdje mjestu povući prstom prema gore. Samo malo, nije uspjelo od prve, evo. I sada vidite sve aplikacije. Aplikacije koje su nama važne za rad u ovom trenutku su Word i PowerPoint. Evo, približit ću vam PowerPoint i Word. Ukoliko tih aplikacija na listi nema, ostavite uključeno tablet računalo i spojite ga, provjerite je li spojeno na mrežu, znači mora biti uključen Wi-Fi, ako imate kućni internet. U protivnom smo na tablete stavili SIM kartice kojima se tablet može povezati na internet. Kada provjerite je li vaš tablet uključen, odnosno spojen na internet, ostavite ga ovako upaljenog. Moja preporuka je preko noći da se pojave ove aplikacije koje su nam potrebne, Word i PowerPoint. Kada ih vidite na svojem popisu, tablet je spreman za rad, a sve daljnje upute dobit ćete od svojih razrednika, odnosno učitelja. Srdačan pozdrav svima i želim vam uspješan rad.